Bak Lodi, o da sema. Da imam li sebi šancu za promjenu? Znamo li prepoznati kada je vrijeme za promjenu? Kada dolazi vrijeme za promjenu? Kada trebamo reagirati i djelovati kako bi došla promjena? To su sve vrijedna pitanja. Vrijedna pitanja koja je dobro da se zapitamo, da prodiskutiramo sami sa sobom. Ponekad nam svemir i život govori da je vrijeme da idemo dalje, da je vrijeme za promjenu, da je vrijeme da postanemo najbolja verzija sebe, da je vrijeme da nešto otpustimo što nam više ne služi i ne treba, da je vrijeme da prihvatimo nešto novo u svoj život. Sve su to promjene, sve su to promjene u životu i neka nam se sviđaju, neka od tih promjena nam se sviđaju. Neke od tih promjena nam se sviđaju i rado ih prihvaćamo u svoj život. Neke od tih promjena imamo tendenciju boriti se protiv novoga, protiv promjena, ili iz našeg ega, jer ego kaže neću to, ja sam htio nešto drugo, ja neću to, ja sam htio nešto drugo. Ili nisam spreman to otpustiti, ili nisam spreman prihvatiti ovo nešto novo. Ako nije ego, onda su strahovi, šta će biti? Tu se naš mozak igra sa nama. Umne igrice. Šta će biti ako mi dođe ta promjena? Ako otpustim ovo, imam to toliko dugo vremena i navikao sam se na to nešto, na taj dio mojeg života. Ja sam to otpustim. Šta će onda biti? Ako prihvatim nešto novo, na koji način ću se ja promijeniti? Da li će to biti dobra promjena? Strah od promjene. Ljudi se boje promjene. Zašto se ljudi boje promjene? Zato jer se boje... Prva stvar je gubitak kontrole. To dolazi iz ega. Neću onda imati više kontrolu, to sam se navikao, ovo znam kako je. Druga stvar je nostalgija, ovo sam ja. Ja sam taj i taj koji radi to i to, u tom i tom trenutku, u to i to vrijeme. Ovo sam ja, ovo nisam ja, ovo sam ja, ovo nisam ja. To je sve ego, to je sve identifikacija. Identificiramo, ja sam taj koji svaki dan ujutro popije kavu. Ja sam moram svaki dan ujutro popiti kavu jednu, to je ono što ja jesam. Probajte napraviti test, testirajte sami sebe. Probajte izbaciti neke male stvari, evo nemojte sutra popit kavu, jutro, jedan dan samo jedan dan. Ako je to nešto, ako je to primjer za vas, ako je nešto drugo, onda je nešto drugo. I da vidite kako ćete se osjećati, osjećat ćete nelagodu, nešto vam neće biti dobro. Kao da ste prevarili sami sebe, tu nešto ne štima, kao tu nešto ne valja. Tako da, dok napravimo, probajte raditi što više tih mini promjena, te neke male promjenice u svojem životu. Da se naviknete na taj osjećaj nelagode, jer svaka pozitivna i negativna, mislim, nema negativna promjena zapravo. Svaka promjena će nam stvarati osjećaj nelagode i kao možda neka težina, možda to nešto neugodno, čudno. To je dobro, to trebamo se sprijateljiti sa tim osjećajem. Trebamo prihvatiti taj osjećaj ako želimo imati obilje promjena u svojem životu. Ako želimo u budućnosti dok nam dođe vrijeme za neku promjenu, jer vrijeme ide. Sekunde idu, godine idu, dane idu. I normalno da se događaju promjene. I ako želimo da nam u budućnosti promjene budu glatke, lagane, kroz igru i zabavu, onda preporučam, onda je dobro da se sprijateljimo s tim osjećajem. S osjećajem nešto novo, nešto čudno, nešto nelagodno, nešto drugačije, nešto... Dopustite si osjetiti nove osjećaje. Tu ste došli u ljudsko tijelo. Došli ste na vožnju. Ovo je Disneyland, ljudi moji. Došli ste u Disneyland i kao da idete stalno na istu vožnju. Stalno na istu vožnju u Disneylandu da idete. A vi ste došli u Disneyland, toliko toga ima da vidite da iskusite. Tako i sa osjećajima. Naviknemo se, stvorimo receptore u mozgu fizički. Znači receptori osjećaj krivnje, osjećaj ljutnje, osjećaj tuge, osjećaj sreće, pozitivni osjećaj zahvalnosti. Trebamo iscijeliti ove receptore koje imamo koje... Ako dugo vremena nosimo osjećaj ljutnje, onda ćemo stvoriti tu receptor za osjećaj ljutnje. I onda ako izađe to nešto iz našeg života što nam je stvarao ljutnu, doći će nešto drugo, jer taj receptor ljutnje će to prizvati u naš život. Isto tako i za sreću, i za zahvalnost, i za vjeru, i za sve drugo. Tako da, došli smo u ljudsko tijelo, možemo toliko tih osjećaja, Disneyland, buraz moj, Disneyland, toliko osjećaja možemo visokih vibracija iskusiti. A prvi korak prema tome ključ zapravo za to sve je promjena. Tako da, dopustite si promjenu. Nemojte
Pogotovo ako već neko vrijeme vam univerzum govori za nešto, da je vrijeme za nešto, nemojte gurati glavu u pijesak, nemojte stvari gurati ispod tepiha, kao ignorirati, okretati kao u drugom pravcu glavu, kao da ne vidite šta vam se sprema, kao vam promjena dolazi u život. Ako to radite, onda će vam biti teško. Onda dok dođe ta promjena, jer ste vi to negirali, onda će vam biti teško napraviti tu promjenu. Onda ćete se boriti, a onda ćete plakat, a onda ćete proživljavati težinu, muku, borbu, patnju. Jer nismo se htjeli suočiti sa osjećajem nelagodnosti, ili da je nešto čudno, ili da je nešto drugačije. Možda čak osjećaj srama isto, dok neke promjene uvodimo u svoj život. Suočite se s tim osjećajima, prihvatite ih kao svoje prijatelje, jer oni vam u konačnici donose blagoslove koji su jako veliki, moćni i korisni. Tako da želim svima sreću u tome da prihvatite koncept promjene u svojem životu i da radite promjene u svojem životu i da prepoznate kada je vrijeme za nešto otpustiti iz života i kada je vrijeme za uvesti nešto novo u svoj život. Ako trebate pomoć sa svime time, javite se za tretmane teta isciljivanja, tu se može puno napraviti na tim promjenama. Dok ljudi, zato što su ljudi zaleđeni, imaju te velike strahove u svojoj počesti od promjene. U teta healingu se to može počistiti dosta brzo i dosta efikasno. I onda možemo ići dalje. Od ledica više nismo zamrznuti, više nismo zakočeni u strahu, sad smo odleđeni i onda se možemo dalje kretati, idemo dalje prema promjeni za koju znamo da nam je suđena i za koju znamo da je za nas. Eto, toliko od mene u ovom live videu. Vidimo se. Pozdrav!